Kroz ovu manifestaciju učenici srednjih škola Mostara željeli su pokazati i naučiti više o vrijednosti hrane, osobito u vrijeme kada je ona mnogima nedostupna. Uz pomoć roditelja i profesora napravili su pravi mali gastrokutak za sve posjetitelje koji su došli u velikom broju. Pripremili smo kiflice, kolače i crni kruh i donijeli smo nešto voća kako bi obilježili dan plodova zemlje. Ovo smo sve sami radili tokom današnjeg i jučerašnjeg dana, tako imamo mnogo jer smo svi sudjelovali, cijela škola. Sve što smo donijeli je naše domaće, od pića, hrane, salata, ukrasa. Pripremili smo za dane kruha naše plodove koji su većinom sve domaći. Doveli smo našeg harmonikaša i profesor su nas zamolili da dođemo u nošnjama i narodnim ovim koji plešemo u kulturno-umjetničkim društvima. Mi smo se za ovo već dugo pripremali, znali smo šta trebamo, znali smo temu i šta trebamo sve napraviti. Znao se zadatak i taj zadatak se trebao ispuniti, trebao se pripremiti štand, ukrasiti to sve, te je trebalo namirnice napraviti naravno, ali tu svega tog treba puno ljubavi, kako se odnosi prema tim ljudima, treba pažnje i svega pomalo. Manifestacijom Dani kruha prisjećamo se naših predaka koji nisu imali hrane u izobilju, te su imali puno primjereniji odnos prema kruhu i plodovima zemlje nego mi danas. Ne smijemo zaboraviti danas u ovoj prigodi da svako sedmi stanovnik gladuje ili da nema što jesti, a mi u zapadnoj civilizaciji, rekao bi, imamo svega pomalo u izobilju i imamo viškove koje na neki način se prema njima ne odnosimo na jedan primjeren način. Ono što su nekada starijih naši s ovih prostora teško se živjelo, skupljalo se plodovi u jesen i sve, i rezime bi se pravio negdje kraj sredino jeseni, šta to ćemo, s čime ćemo preživjeti naredne mjesece, zimu i tako. Iako je potrebno puno truda da se organizira ovako velika manifestacija, mostarskim srednjoškolcima nije bilo teško odvojiti slobodno vrijeme kako bi dali svoj doprinos. Pa nije bilo teško, jer smo navikli, tako nam je u školi sve da moramo raditi. Nije teško za našu školu ništa. Pa nije bilo teško. Kad je za ovo, već je nešto da nije teško. Svečanostima Dana kruha uz molitvu blagoslovi simbolično blagovanje kruha, zahvaljujemo Bogu na svim plodovima, uspjesima i darovima kojima nas je podario tijekom godine kao narod i kao pojedince.